رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru koji nas je počastio neizmjernim blagodatima svojim. Molimo ga najvećim imenom njegovim da nas počasti najvećom blagodati, džennetom, da nas primi kod sebe, da nas sačuva od svakoga zla na ovome svijetu i da nas počasti svakim dobrom na budućem svijetu. Salavat, salam, pečat svih poslanika Muhammedu, časnoj, plementoj poroci, velima sahabima. Gospodaru naš, pouči nas onome što će nam koristiti na ovom i na budućem svijetu. Amin, arhamar rahimin. U sahihu imama Buharije su hadisi koji govori o vrijednosti Ramazana i imam Buharija je sabrao jednu veličanstvenu hadijsku zbirku gdje nas uči o Božijem poslaniku, sallallahu alaihi wasallam. I ono što temeljno čovjek izabire u životu je šta će vjerovati i kako će se ponašati. Sve drugo proističe iz ovoga. Šta vjerujem i kakva uvjerenja nosim i kako se ponašam u životu. Mi družeći se sa sahihom imama Buharije i družeći se općenito sa hadisima Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, želimo živjeti njegovim stilom života. Želimo izabrati onaj stil života kada dođe sudnji dan i kada naše duše izađu iz tijela i kada dođemo kod gospodara svih svjetova, da nismo samo riječju, već i dijelom svjedočili da je Muhammed Božji poslanik. Zamolit ću vas, evo i preko ovoga klipa, video, da se sjetimo od ovom imama Buhari i svih čestitih ljudi prije nas, ne bi li gospodar svih svjetova dao da se i nas, kada ne budemo više na ovome svijetu, čestiti sjećaju. Ridaj lila il fatiha. U sahihu imama Buharije su hadisi koji govore o Ramazanu i spomenuli smo koliko je veliko postiti mjesec Ramazan, pa smo kazali da je nagrada za to oprošteni grijesi. Kazali smo također, ako bi čovjek proveo u dobrovoljnom ibadetu namaza, teravija i noćni namaz, također nagrada je oprost grijeha. Dakle, sve ono što smo učinili loše prema gospodaru svih svjetova, sva možda naša nezahvalnost prema blagodatima, sve to gospodar svih svjetova briši. Također, za noć kadar se kaže koje provede u ibadetu, čvrsto vjerujući, nadajući se oprostu, da će mu gospodar uistinu oprostiti. Ovdje dolazimo do nečega što je vrlo bitno, a to je da kada govorimo o oprostu Allaha Đelešanu, evo, to zazivamo, molimo gospodara svih svjetova, ja rabi pokloni mi ove darove koje možda nisam ti bio zahvala na njima. Trebamo imati na umu da u Ramazanu se mi podsjećamo i na drugu vrstu grijeha. Vrstu grijeha za koje se u predajama kaže da Allah neće u to ulaziti, da će nas ostaviti da se mi poravnamo između sebe. Često belaji koje učinimo, gospodar je najstrpljiviji, on pušta da se stvari dešavaju, a najbolji vam je dokaz koliko ste puta čuli da neko uvrijedi Allaha Đelešanu. Allah Đelešanu ga pusti još 30, 40, 50 godina živi. Međutim, postoji vrsta grijeha zbog koje gospodar svih svjetova ubrzava probleme koje dolaze ljudima. A to su oni grijesi i oni problemi koje mi jedni drugima napravimo. I ako zazivamo Allahovu milost u ovom mjesecu, a trebamo je zazivati, trebamo je moliti. Ako dozivamo gospodara i molimo ga da nam oprosti, ako dozivamo njega i molimo ga da nam dadne da su nam svi grijesi, ne samo oprošteni koje smo prema njemu učinili, nego da ih je gospodar svih svjetova pobrisao, da više tog grijeha nije ostalo. Kako nas je Rasulullah naučio da učimo onu dovu, Allahumma innaka afuvun tuhibbul afa fa'fu anna, gospodaru naš, ti si onaj koji sve praštaš, voliš da se prašta, pa nam oprosti. Moramo se vratiti ovome što nas gospodar svih svjetova kroz Kur'an uči, kroz sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem uči. A to je da grijesi između nas i drugih ljudi, gospodar svih svjetova će nas ostaviti. Čak ako ti ljudi nisu vjernici, ako kod nas imaju pravo, oni će ga uzeti. Allah će primiti naš post, nadamo se, molimo ga da primi. Primit će naše namaze. Međutim, ako smo postili, klanjali, ako smo dali zekijat, ako smo dali sadaku, ako smo činili dobro u ovom mjesecu, to su dobra djela koja smo nakupili kod sebe. Međutim, ta dobra djela
jede loš odnos prema stvorenjima. Kako je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao, čuvajte se zavisti, na primjer. Innal hasada, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zavist ta'kulul hasanat, jede dobra djela, kema ta'kulun narul hatab, onako kako vatra sagori suho drveće. Ti vidiš jednostavno kao da vatra prođe. Tako i naša dobra djela. Moj post može poništiti moj loš odnos prema roditeljima. Moj namaz može poništiti moj loš odnos prema prijatelju kojeg, kad mi je trebalo, stalno sam ga zvao. Sad kad mi ne treba za neka dunjalička dobra, ne nađem snage da ga nazovem, da slomim taj materializam koji se uvukao u duše ljude, da kažem, a babu, prijatelju, brate, sestro, nazvao sam, samo da vidim kako si mi. Grijesi prema ljudima su oni koji čak spriječavaju da teuba bude potpuna. Potpuno pokajanje Allahu Dželešanu nije partikularno, nije djelomično, nije selektivno pokajanje, nego okreneš se bićem i gledaš da popraviš šta možeš popraviti. A znate da ima ljudi, i ja i vi, svi smo se mi možda ogriješili prema ljudima koji više nisu ni živi. Sad jedino što možemo upućivati dovu za njih, možda dati sadaku, reći, ja rabi, ogriješio sam se prema tom i tom insanu, pa te molim, evo, nek do njega dođu ova dobra djela, nek on meni halali, jer sad nemam ni priliku da mu zatražim od njega, ali od njega halala. I zbog toga Resulullah s.a.v. nas je naučio, kaže, poravnajte se. U smislu, jedni drugima halalte. Prije nego dođe dan kad će razmjena biti u dobrim dijelima, u onome što ti je bitno da dobiješ spas kod gospodara svih svjetova. I također, tu znamo da bankrot, najveći bankrot, kaže su hadisma, bilježi muslim, ete drune men el mufli, znate li ko je bankrot, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Upravo ovo o čemu govori. I upravo nas tome uči stil života Resulullah. Nemoj prema hajvanu, prema životinje se nemoj ogriješiti. Prema vodi koju ti Allah dao kao dar, nemoj raspad. Kad abdestiš, budi umjeren. Prema hrani koja ti je na sofri, nemoj se ogriješiti. Naš narod je to lijepo pokazao u smislu da približi djeci, kaže, plaću mrven koje ostaviš, koje se baci. Zašto? Da ti kažu, one su nimet Allahu. One su blagodat Allahu. Nemoj ni prema čemu da se ogriješiš. I gledaj da budeš od onih koji, evo, u ovome hadisu kaže, ko je, kaže, bankrot? Kaže, doće na sudnjem danu sa namazom, sa postom, sa dobrim djelima. A šta je uradio? Uvrijedio ovoga, uzeo imetak od onoga, uradio je ovo loše prema ovo. Dakle, ogriješio se prema drugima, mimo gospodara svih svjetova, prema njegovim stvorenjima. Dakle, Bog, dragi, me duži prema njegovim stvorenjima, jednako kako me duži prema sebi. Pa kaže, pa ćemo ovaj uzeti dobra djela, pa ćemo onaj uzeti dobra djela. Na kraju će kazati, ja rab, ja nemam ništa. Postio sam sve Ramazane, ali nisam čuvao jezik, ogovarao sam. Nisam učio dovu za čestite ljude, nego sam im podmetao noge. Bio sam od onih koji, umjesto da žele dobro, ne ummetu Muhammeda, u smislu onih koji nose kelime šehadet, la ilaha illallah Muhammedu Rasul, nego prema ummetu Muhammeda u smislu da je on posljednji poslanik, svi ljudi do sudnjega dana, mi smo tu da im približimo Kur'an, da im približimo Božju objavu, da nam se približi. Da nam se približi tako što će prigrliti ono što je Bog dragi dao, da će ih voditi sreći. I zato se treba posebno u Ramazanu čuvati grijeha prema drugim ljudima. I koliko god možemo. Dakle, time čuvaš svoj post, time čuvaš svoj namaz, time čuvaš svoju teraviju, time čuvaš svoju hatmu Kur'ana, svoj odnos Kur'ana, tako što ne činiš ono čime ćeš ta dobra djela svoja poništiti. I ovdje druga dimenzija u životu Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, u njegovom životnom stilu. Također izuzetno bitna za društvo, ali bitna za pojedinca, za mene i tebe, za individu. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Kullu ummeti mu'afa." Bog dragi će mom, kogod nosi din ima, kogod nosi vjeru u dragoga Boga, vjeruje u poslanika, Allah će im oprostiti. Naravno, one grijehe koji su između njega i njegovih stvorenja. Međutim, kaže Resulullah, jednoj kategoriji Allah neće oprostiti. I to je kategorija koju mi vidimo u ovom Ramazanu. Nažalost vidimo. Čak od ljudi koji bi trebali biti uzor u dobru. Znanje koje te ne oplemeni nije vrijedno. Znanje koje te od tebe i meni ne učini boljega čovjeka nije vrijedno. Nije vrijedno. To je ono znanje od kojeg je poslanik molio zaštitu. Kome neće biti oprošteno? Illal muđahirun, osim oni koji javno, koji se diče grijehom, koji kad treba ispoštovati jedan mubarek mjesec, jedno mubarek vrijeme, oni ni toliko snage nemaju.
I žalost koju kao vjernik trebaš osjetiti na tim ljudima, u smislu da ti je žao, to su naša braća i sestre koji su sebi uskratili da uđu u ovo okrilje. Allah će ti oprostiti. Možda 60 godina čovjek nije klanjao. Jedan Ramazan se vrati Allahu, Allah ga primi, sve ti oprošteno. Jer nisi imao priliku, nisi imao dobro društvo. I zato ove dvije smjernice, čuvati se grijeha prema ljudima i drugo, nikada nemoj, jedno je grijeh i slabosti. Čovjek učini grijeh zato što je slab. To je jedna vrsta grijeha, ali je potpuno druga vrsta grijeha. Ona koju čovjek učini, to nas uči poslanik sallallahu, to je njegov stil života. Nemoj prkosit Bogu dragome grijesima. Sakri, nemuslimani su znali poštovat Ramazan. Nemuslimani su znali u Ramazanu, ma kakvi, udaljice, ne od alkohola, od jela na javnom mjestu, iz poštovanja prema muslimanima. A sada zamislite, najvrijedniji dan u našem životu je dan kad smo spoznali da idemo gospodaru svih svjetova. Šeitan će uvijek gledat da to skloni od nas. I zato Ramazan se u Kur'anu, gospodar ga opisuje, ejame ma'dudat, određeni broj dana. Da svako, i onaj veliki, i onaj mali, i onaj koji je učen, i onaj koji je manje učen, bude svjestan činjenice. Da smo svi na ovom svijetu prolazni. Ja molim Allaha da nas počasti i da slijedimo Rasulullaha u cijelom njegovom životnom stilu i da budemo od onih koji razumiju ove temeljne vrijednosti. Amin. Arhamar.